inače, mesto gdje smo pretraživani prije nego što smo odvedeni u autobuse za odvoz. A oznaka X prikazuje mjesto gdje smo izlazili u ulicu gdje su bili spomenuti autobusi za odvoz. How many buses were there waiting for? Koliko je tamo autobusa bilo? Koliko je autobusa čekalo da vas odvezu? Po mom sjećanju, bilo su 3 autobusa. Move for the admission of 65. Ja bih zatražila da se u spis usvoji dokument sa popisa 65-2830. Tajnik, gospodine predsjedavajući, broj molim vas za ovu fotografiju. Tajnik, da, časni sude, dokazni predmet 5269. Gospodine tajniče, a sada, molim vas, pokažite nam zbirku pod brojem 2521A. Prvu stranicu, molim vas. Mr. Witness, there is an A as well as an arrow. Tu imamo slovo A i jednu strelicu. Biste li kazali sucima što to znači? Slovo A predstavlja izlaz iz bolnice, sporedni izlaz iz bolnice na koji smo izloženi za otpremu autobusa. A strelica pokazuje smjer u kojem su autobusi krenuli prema odredišta. Mrs. Pearsay. Sudac Harhoff. Gospođo Pearsay, tužiteljica, da, časni sude, sudac. Tko je to obilježio na fotografiji? Clarify with the witness, Your Honor. Tužiteljica, pojasnit ću sa svjedokom, časni sude, sudac. Jer, znate, inače, meni bi bilo teško prihvatiti unaprijed obilježene fotografije kao dokazni materijal. Mr. Witness, the previous tužiteljica, svjedoče, ona ranija fotografija koju smo gledali sa slovom A i dvostrukom crtom i sa slovom X, tko je to obilježio? Ja sam to obilježio. And with respect to 65 u pogledu dokumenta 2521A sa popisa 65R, recite nam tko je upisao ovo slovo A i tko je nacrtao ovu strelicu. To sam ja upisao i nacrtao. Now on this specific photograph, na ovoj fotografiji se vidi i riječ centar. Jeste li vi napisali riječ centar ili je to netko drugi učinio? To nisam ja napisao. The word center, is that, what does that represent to you? Recite nam što vama znači ta riječ centar. To predstavlja pravac, odnosno položaj središta grada. Is that in fact the je li to zapravo i pravac u kojem se nalazi središte grada? Tako je. Ms. Pearsay. Sudac Harhoff. Gospođo Pearsay. When were these markings put? Kada je to obilježeno? Još uvijek ne znamo tko je napisao riječ centar. Ja vam moram reći da mi se ovo čini pomalo neregularnim. Tužiteljica, svjedoče, za vrijeme sastanka kojega ste imali 2. i 3. ožujka 2008. s predstavnicima tužiteljstva, jeste li imali priliku pregledati fotografije, jeste li imali prilike unositi kakve oznake na te fotografije? Da, imao sam prilike unositi oznake na predložene fotografije.
And I can represent to the court that časni sude, ja vam mogu reći da je riječ centar nešto što sam ja napisala. But please understand the difficulty. Ali shvatite teškoću u kojoj će se vijeće naći u pogledu usvajanja unaprijed obilježenih fotografija u spis. Ovo neće funkcionirati. Ja vam predlažem sljedeće. Pokažite svjedoku neobilježene fotografije i tražite od njega da vam unese te oznake ako vam je to važno. Tužiteljica, časni sude, ja bih postavila temelj za to. Svjedok je zaista i obilježio te fotografije 2. i 3. ožujka. Da li bi to bilo dovoljno? Sudac, pa meni da, ali moram provjeriti je li to u redu i što se tiče mojih kolega. Da. Oui, oui. Sudac Antonetti. Da. Tužiteljica, gospodine tajniče, a sada molim vas 2. stranicu dokaznog predmeta 2521A. Mr. Witness, did you make the markings? Gospodine svedoče, da li ste vi uneli oznake koje se vide na ovoj fotografiji? Ovo je 2. stranica, broj 2521A sa spiska 65 ter. Da, ja sam to označio. And what do those markings represent? I šta ove oznake pokazuju? Te oznake pokazuju smjer kretanja autobusom s kojim smo voženi prema pracu sajmišta, odnosno u vojarnu grada Vukovara. Please move to page 3. Molim da sada pogledamo 3. stranicu dokaznog predmeta 2521A sa spiska 65 ter. And looking at this photograph, Mr. Witness, gledajući ovu fotografiju, gospodine, recite nam da li ste vi 2. i 3. marta ove godine uneli oznake koje vidimo na ovoj slici? Da, ja sam unio te oznake koje se vidi na slici. And what do they represent? Šta te oznake predstavljaju? Predstavljaju nastavak smjera, pravca kretanja vozila koja su išla u vojarnu spomenutih autobusa. And where is this? A gde je to? U Vukovaru. To je samo užeg središta i rada. If we could now move to page 4. Molim da sada pogledamo 4. stranicu istog dokaznog predmeta sa spiska 65 ter. On this page, are there markings that you made? Da li na ovoj slici ima oznaka koje ste vi napravili 2. i 3. marta ove godine? Da, ima isto oznake kretanja. Taken by the buses? Kuda su išli autobusi? Da, tim pravcem su išli autobusi u pravcu sajmišta, odnosno vojarne. Mr. Registrar, to page 5. Molim sada 5. stranicu iz ove zbirke. Mr. Witness, did you make... Gospodine svedoče, da li ste vi uneli oznake koje vidimo na ovoj fotografiji 2. ili 3. marta ove godine? Da, ja sam uneo te podatke koje predstavljaju nastavak putanje prema odredištu vojarne.
How long did it take you to go? Koliko je trajalo putovanje od Vukovarske bolnice do kasarne? Move to the next page. Molim da sada pogledamo sledeću stranicu. Mr. Witness, gospodine, da li ste vi uneli oznake na ovoj stranici 2. ili 3. marta 2008. godine? Could you please describe? Molim da sudijama kažete šta se vidi na ovoj fotografiji. Na ovoj fotografiji slici vidi se kuda je taj konvoj vozila, autobusa dolazio i mjesto gdje je gdje su oni bili postavljeni dok smo čekali nastavak putovanja. Could you describe for the court? Molim da sudijama kažete X and the directional arrow that's next to it. Čemu je značaj, odnosno šta označava krstić i ova strelica pored? Križić označava mjesto gdje je bila najveća skupina.